Johnova avantura u Hrvatskoj. Poglavlje 1. Dolazak u Zagreb. John je mladi Amerikanac. Ima smeđu kosu, plave oči i bradu. Radi u uredu u New Yorku i voli putovati. Jednog dana odluči posjetiti Hrvatsku. Kupio je avionsku kartu, spakirao svoju torbu i rekao prijateljima: vidimo se uskoro. Let je bio dugačak, ali udoban. John je pio vodu, jeo sendvič i gledao film u avionu. Nakon nekoliko sati stigao je u Zagreb, glavni grad Hrvatske. Kad je izašao iz aviona, osjetio je topao zrak. Nebo je bilo plavo, a sunce je sjalo. Na aerodromu je uzeo svoju torbu i potražio taksi. Taksist ga je pitao: gdje želite ići? John je odgovorio: molim vas, odvezite me u centar Zagreba. Vozio se kroz grad i gledao zgrade, ulice i parkove. Zagreb je bio lijep i čist. Vidio je ljude kako piju kavu u kafićima i šeću trgom. Taksist ga je doveo do hotela. John je rekao hvala i dao mu novac. Otišao je na recepciju i rekao: dobar dan. Imam rezervaciju. Recepcioner je odgovorio: dobrodošli u Zagreb. Vaša soba je na 3. katu. John je uzeo ključeve, otišao u svoju sobu i stavio torbu na krevet. Bio je umoran, ali i uzbuđen. Brzo se istuširao, obukao čistu majicu i odlučio istražiti grad. Izašao je iz hotela i krenuo prema trgu Bana Jelačića, glavnom trgu u Zagrebu. Vidio je veliku fontanu, stare zgrade i puno ljudi. Sjeo je u kafić i naručio kavu s mlijekom. Konobar mu je donio kavu i pitao: jeste li prvi put u Hrvatskoj? John je kimnuo. Da. Grad je prelijep. Konobar se nasmijao i rekao: trebali biste posjetiti Gornji grad. Tamo je puno povijesti. John se zahvalio i nakon kave krenuo pješke uzbrdo. Ubrzo je došao do Gornjeg grada, gdje je vidio kamenite ulice, stare crkve i panoramu cijelog Zagreba. Stao je ispred crkve Svetog Marka i divio se šarenom krovu. Uzeo je mobitel i slikao fotografije. Dok je razgledavao, prišao mu je stariji čovjek i rekao: pozdrav! Trebate li vodiča? John je odgovorio: zašto ne? Volim učiti o povijesti. Čovjek je počeo pričati o Zagrebu, starim zgradama i važnim događajima. John je slušao s velikim interesom. Dan je brzo prošao, a sunce je počelo zalaziti. John se spustio natrag do trga i odlučio večerati u restoranu. Naručio je ćevape s lepinjom i ajvarom. Hrana mu se jako svidjela. Dok je jeo, razmišljao je: ovo je tek početak mog putovanja po Hrvatskoj. Sutra želim vidjeti još više. Johnova avantura u Hrvatskoj. Poglavlje 1. Dolazak u Zagreb. John je mladi Amerikanac. Ima smeđu kosu, plave oči i bradu. Radi u uredu u New Yorku i voli putovati. Jednog dana odluči posjetiti Hrvatsku. Kupio je avionsku kartu, spakirao svoju torbu i rekao prijateljima: vidimo se uskoro. Let je bio dugačak, ali udoban. John je pio vodu,
jeo sendvič i gledao film u avionu. Nakon nekoliko sati stigao je u Zagreb, glavni grad Hrvatske. Kad je izašao iz aviona, osjetio je topao zrak. Nebo je bilo plavo, a sunce je sjalo. Na aerodromu je uzeo svoju torbu i potražio taksi. Taksist ga je pitao: "Gdje želite ići?" John je odgovorio: "Molim vas, odvezite me u centar Zagreba." Vozio se kroz grad i gledao zgrade, ulice i parkove. Zagreb je bio lijep i čist. Vidio je ljude kako piju kavu u kafićima i šeću trgom. Taksist ga je doveo do hotela. John je rekao i hvala i dao mu novac. Otišao je na recepciju i rekao: "Dobar dan. Imam rezervaciju." Recepcionar je odgovorio: "Dobrodošli u Zagreb. Vaša soba je na 3. katu." John je uzeo ključeve, otišao u svoju sobu i stavio torbu na krevet. Bio je umoran, ali i uzbuđen. Brzo se istuširao, obukao čistu majicu i odlučio istražiti grad. Izašao je iz hotela i krenuo prema trgu Bana Jelačića, glavnom trgu u Zagrebu. Vidio je veliku fontanu, stare zgrade i puno ljudi. Sjeo je u kafić i naručio kavu s mlijekom. Konobar mu je donio kavu i pitao: "Jeste li prvi put u Hrvatskoj?" John je kimnuo. "Da. Grad je prelijep." Konobar se nasmijao i rekao: "Trebali biste posjetiti Gornji grad. Tamo je puno povijesti." John se zahvalio i nakon kave krenuo pješke uzbrdo. Ubrzo je došao do Gornjeg grada, gdje je vidio kamenite ulice, stare crkve i panoramu cijelog Zagreba. Stao je ispred crkve Svetog Marka i divio se šarenom krovu. Uzeo je mobitel i slikao fotografije. Dok je razgledavao, prišao mu je stariji čovjek i rekao: "Pozdrav. Trebate li vodiča?" John je odgovorio: "Zašto ne? Volim učiti o povijesti." Čovjek je počeo pričati o Zagrebu, starim zgradama i važnim događajima. John je slušao s velikim interesom. Dan je brzo prošao, a sunce je počelo zalaziti. John se spustio natrag do trga i odlučio večerati u restoranu. Naručio je ćevape s lepinjom i ajvarom. Hrana mu se jako svidjela. Dok je jeo, razmišljao je: "Ovo je tek početak mog putovanja po Hrvatskoj. Sutra želim vidjeti još više."